Osnovci od 1. do 5. razreda proteklog vikenda takmičili su se u mini rukometu. 7 osnovnih škola sa područja grada Bijeljine uzelo je učešće, a nadmetalo se oko 300 dječaka. Rukometni klub Bijeljina ponosan je na postignuti uspjeh, nadajući se da će ovaj turnir postati tradicionalan. Svaka škola će odigrati minimum, znači 6 utakmica, biće svako sa svakim oko blizu, 60 utakmica će se odigrati. Imat ćemo na polovremenu, to jest i na otvaranju, ćemo dati neke igrice djeci, gađanje, prečke, preciznosti i tako dalje, da im bude interesantno i podijelit ćemo naravno nagrade od našeg kluba. Čast nam je biti pokrovitelj ovakvog jednog turnira gdje učestvuje preko 250 djece i zahvalio se ovom prilikom našem rukometnom klubu Bijeljina koje sve čini da razvija rukomet u našem gradu. Turnir je protekao u najboljem redu i što je najbitnije, djeca su bila zadovoljna i otišla kući sa osmihom na licu. U sjajnoj atmosferi, fer i korektnoj borbi viđeno je mnogo dobrih utakmica, atraktivnih poteza, kao i veći broj mladih rukometaša koji su pokazali izuzetan talenat i osjećaj za igru i na koje će rukomet računati u bliskoj budućnosti. Očekujem pobjedu, dobro igranje i naravno očekujem da svi se trudimo i budemo dobri. Koliko već dugo treniraš rukomet? Po 3-4 mjeseca, nešto tako. I trenutno ti je to omiljeni sport? Da. Šta očekuješ danas na turniru? Pa da pobjedim. Otvarajući turnir, trener Miljković je poželio dobrodošlicu svim ekipama i istakao značaj ovakvih manifestacija za njihov dalji rukometni razvoj, naglasivši da je rukometni klub Bijeljina omogućio djeci od 1. do 4. razreda godinu dana besplatnog treniranja.